Poštovani gledatelji, drage boksačice i boksači, poslije ljetne stanke, evo zajedničkih 30 minuta u ringu. Dobrodošli u 31. izdanje emisije Hrvatski boks. Boksačko ljeto i cijelu godinu obilježile su hrvatske boksačice koje su postigle uspjehe za pamćenje. Prvi put dobili smo dvije europske prvakinje i 7 medalja za hrvatski ženski boks kao nikad u povijesti. Počela je nova sezona Hrvatske boksačke lige, a prva dva kola održana su u jedinstvenom prirodnom okružju. Prvo na otvorenom na Zagrebačkom Jarunu, a potom u Nacionalnom parku Plitvička jezera. Marijela Šteko, 16-godišnja članica boksačkog kluba Petar Zrinski, osvojila je zlatnu medalju na Europskom juniorskom prvenstvu u Montesilvanu. Ja sam Marijela Šteko, imam 16 godina i osvojila sam sad zlatnu medalju na Europskom prvenstvu u boksu. U boksu sam prvakinja Njemačke i prvakinja Hrvatske i sad isto prvakinja Europe i u kickboksu sam prvakinja svijeta. Brončane medalje za Hrvatsku na Europskom juniorskom prvenstvu u Montesilvanu još su osvojile Lana Paljušić iz boksačkog kluba Kutina do 54 kg i Nika Lopac iz boksačkog kluba Senj u kategoriji do 80 kg. Zovem se Nika Lopac, imam 16 godina, treniram u boksačkom klubu Senj sa trenerom Veselinom Lakićevićem. Ove godine na Europskom prvenstvu osvojila sam brončanu medalju, isto kao i prošle godine. Sljedeće godine nadam se da će biti i srebra ili zlato. Želim se zahvaliti svojem treneru i trenerima u reprezentaciji i cijelom boksačkom klubu. Ja sam Lana Paljušić, imam 15 godina i treniram u Minhenu kod Šteke. Osvojila sam ove godine i zadnje dva njemačka zlata i natjecala sam se na Europskom prvenstvu za reprezentaciju Hrvatske, kojom sam mogla osvojiti brončanu medalju. Marijela je u finalu u odlučnoj borbi za zlato i europski tron uvjerljivo jednoglasnom odlukom sudaca 5-0, koji su za Marijelu bodovali sve tri runde, pobijedila Turkinju Husnu Esmaul Babat. Pa dobro su bile pripreme, dosta dugo smo se pripremali, radila sam sparinze sa dosta jakim curama koje su već bile prvakinje svijeta s jednom Češkinjom i dosta dugo smo se pripremali, trenirala sam svaki dan dva puta na dan, ali isplatilo je se sve. Pomorala sam boksat tri puta, prvi meč sam pobijedila jednoglasno protiv Cipranku i drugi meč sam se trebala boksati protiv Španjolku i sad treći meč finale protiv Turkinju. I sve o svemu sam jako zadovoljna, mislim najteži meč mi je bio sad protiv Turkinje, pošto sam bila jako uzbuđena, bio je finale, ali dobro, ima uvijek neke sitnice koje se može popraviti, ali najbitnije je da sam ja to pobijedila i jako smo zadovoljni tata i ja. Visoka, elegantna Marijela demonstrirala je dominantno svoj stil boksa u finalu kao i u prethodnim borbama. Plesala je i kružila oko Turkinje, te neumorno i precizno plasirala direkte s distance. Pokušaj Turkinje da skrati distancu i nametne blisku borbu završavali su u prazno. Brza, pokretna Marijela uvijek bi se izvukla i navela protivnicu u krivu putanju, te je kažnjavala Turkinju preciznim udarcima. Sve je nekako još, uopće ne mogu realizirati da je to sad stvarno se desilo, da sam stvarno prvakinja Europe. Mislim, dosta morala sam se tri puta boriti u ringu i nije bilo jednostavno. Mislim, sad tek moram sve realizirati da sam stvarno uspjela. Velika mi je čast da smo mogli osvojiti ovdje tri medalje, pogotovo Marijela, čerka moja koja je uzela zlato. Ja također isto, Lana Paljuško isto, treniramo ja, brat i moj nečak. I također mi je drago i za treću medalju. Mislim, vidite kako se ježim, ovo je velika čast. Hvala Hrvatskom boksačkom savezu. Naravno da ove dvije cure su mogli isto za Njemačko odstartati borce, ali i tako kako su i uspjeli u Hrvatskoj, mi smo rekli idemo za Hrvatsku jer sa srcem dušom smo Hrvati.
I mislim, meni je drago da iđe isto ovako dalje uspjeh, pogotovo poslije mene, brata i nečaka koji su isto bili uspješni, ide dalje uspjeh u obitelji Šteko. I mislim, ponosan sam na svoje čerke, a i na prije dva mjeseca je isto Valerija uzela bronzu. I dalje startamo, dalje idemo i mislim, jer sa ovakvim dobrim timom za leđa, kao što je Hrvatski boksački savez, možemo samo dalje uspjehe stvarati. Bravo za Marijelu i oca i trenera Mladena Šteku, na zlatu za Hrvatsku. Zlatnu medalju Zlatnoj Marijeli uručio je Jurica Runtić, predsjednik marketinške komisije Svjetske boksačke federacije i član Europske boksačke konfederacije, te predsjednik nadzornog odbora Hrvatskog boksačkog saveza. Marijela je zlatna ispred srebrne Turkinje, brončanih Španjolke i Grkinje. Marijela je svojim plesom u ringu i čistim tehničkim boksom, vrhunskom vještinom i kombinacijom plesa i brzih udaraca, koji su mediji već počeli uspoređivati s jedinstvenim stilom Muhammada Alija, osvojila sve u Montesilvanu i nametnula se kao jedna od najvećih mladih zvijezda europskog boksa. Do zlata i europskog trona redom je prekrasnim plesom u ringu pobjeđivala predstavnice Cipra, Španjolske i Turske. Nakon kadetskog europskog zlata Lorene Horvat, nedavno na europskom prvenstvu u Turskoj, ovo je i prvi put da Hrvatska ima europsku juniorsku prvakinju. Pa biti europska prvakinja Hrvatske je svakako jedan neopisiv osjećaj koji se ne može opisati stvarno. I kad sam te kretala nisam ni mislila da to mogu napraviti. Bila je u planu medalja, ali svakako ne zlatna. Za prvi meč odmah je bila domaćika iz Turske i to mi je stvarno bio jedan od težih mečeva. Trebalo se dosta pomučiti i sve. Drugi meč mi je bio donekle i najlakši, ali je bila najveća trema. Protivnica je bila viša i trebala je dosta kombinacija, eskivaža, kretnje. A za kraj, za finalni meč protiv Ukrajinke, isto je bila prisutna trema, ali evo, nakon prve runde kad smo se posložili, sve je bilo lakše. Bravo posebno za obitelj Šteko. Uz Zlatnu Marijelu, na nedavnom kadetskom europskom prvenstvu, brončano odličje osvojila je i mlađa kćer Valerija Šteko. Pa, htjela bi uzeti prvo mjesto, ali mogla sam to i dala sam sve od sebe i mislim, bronca je okej. Bila je dobra protivnica i dala sam sve od sebe i mislim, učila sam sad i dala sam isto sve od sebe i dobro je bilo isto. Mislim, izgubila sam, ali tako je, da. Nismo se spremali za to. Ja sam to nagovijestil i prije par mjeseci da idemo do vrha. Znači, cura se spremala skroz, radili smo skroz, kad su drugi bili na odmorima, na godišnjim i tak dalje, mi smo skroz radili. Spremili smo se, čekali smo svoju priliku. I dočekali smo je. Baš da bi osvojili zlato, nismo znali, ali da možemo do medalje, to smo rekli da idemo. E onda kad smo puknuli Turkinju, onda smo išli dalje. Strašno je bilo teško. Bili smo na 1900 metara nadmorske visine. Cure su padale skelažom, teško smo ih vraćali. Znate i sami kakvi su uvjeti u Turskoj, kako je hrana i sve ostalo. Snalazimo se na sve moguće načine, od grada smo bili udaljeni 10 km i bilo je stvarno teško uopće to sve skupa zaokružiti, ali evo, uspjeli smo. Mislim da i hrvatski boks nikad nije imao curu koja je osvojila europsku medalju. Zlato. Nikolina Čačić mislim da je uzela dva srebra. Tako da evo, ona je prva. Ženski boks se počeo razvijati. Evo, mi u klubu imamo 21 registriranu boksačicu. Od toga imamo još jednu prvakinju Hrvatske kadetsku koja nažalost nije bila spremna, nismo ju vodili, ali imamo i juniorku koja je prvač najbolji juniorkom Hrvatske. I cure koje kucaju na vrata da krenu sa borbama, koje će rade sparinge i koje bi već sad u ovoj Hrvatskoj boksačkoj ligi mogle nastupiti. Kako bude, biti će, ali ovoga radimo puno sa curama, radimo puno s mladima i uložili smo maksimalno u to i to nam se konačno počelo vraćati. Sestre Marijela i Valerija Šteko s ocem i trenerom Mladenom žive i treniraju u Minhenu. Prvakinje su Njemačke, obje su i svjetske prvakinje u kickboksingu. Sviraju glasovir i pohađaju glazbenu školu.
a Marijeli već nude i angažmane kao modelu. Od ove godine natječu se i brane boje Hrvatske. U Minhenu u borilačkom centru Šteko trenira i brončana juniorka Lana Paljušić. Lana Paljušić također je prvakinja Njemačke, članica je boksačkog kluba Kutina i za naš mali klub osvojila je uz kadetkinju Agatu Štajcer drugu europsku medalju u 2 mjeseca. Čvrsta senjanka Nika Lopac u teškoj kategoriji osvojila je u Monte Silvanu svoju drugu europsku medalju, jer i Lani na europskom juniorskom prvenstvu u Gruziji ponijela je brončanu medalju. Ukupno je na europskom juniorskom prvenstvu u Italiji sudjelovala brojna hrvatska reprezentacija od 9 naših najboljih juniora, 6 juniorki i 5 trenera pod vodstvom izbornika Hrvoja Pečarića. I svi su pružili najbolje od sebe i gotovo u potpunosti opravdali očekivanja trenera u najjačoj europskoj konkurenciji. Brojna reprezentacija pod vodstvom izbornika Pere Veočića natjecala se i na kadetskom prvenstvu Europe u Turskoj u kolovozu, gdje je Hrvatsku predstavljalo 9 kadeta i 5 mladih boksačica, pa se ulaganje u budućnost hrvatskog boksa pokazala i više opravdanom. Slijedi uskoro, krajem listopada ove godine, i europsko prvenstvo seniorki u Budvi, u Crnoj Gori, gdje će Hrvatsku predstavljati prvakinje Sara Beram i Maja Šarić. U novo obnovljenom sportskom centru Mukinje na Plitvičkim jezerima održano je drugo kolo prve Hrvatske boksačke lige i Hrvatske boksačke lige mladi u organizaciji boksačkog kluba Rovinj. Hrvatska boksačka liga bila je prvo sportsko natjecanje u potpuno obnovljenom i moderniziranom sportskom centru Mukinje na Plitvicama, gdje su se nekad pripremale vrhunske europske ekipe, kao što su olimpijska košarkaška reprezentacija ex-Jugoslavije, košarkaši Cibone, Zadra ili Šibenke, nogometaši Dinama, klubovi iz inozemstva, borilačke reprezentacije bivše države itd. Pa da, nekada evo 80. godina dvorana veže se i uz košarkaške, pripreme košarkaških utakmica i sam Dražen Petrović je ovdje bio. Meni je drago da je Hrvatski boksački savez prepoznao potencijal i napravio jedan značajan turnir upravo u ovoj dvorani, a posebno raduje što vidim da ima puno mladih ekipa koje će se natjecati i vjerujem da će to potaknuti mlade iz ovog kraja da možda uđu i u ovaj sport, jer ono što je znakovito u ovom kraju dosta mladih ljudi se bavi trčanjem. Vjerojatno je uzrokovano tradicionalnim plitvičkim maratonom, tako da puno mladih ljudi ovdje se bavi trčanjem, a vjerujem da će se baviti sad i ovim sportovima osim nogometa, dakle i rukometa što već postoji ovdje, da će se baviti i boksom i nekakvim drugim aktivnostima. Domaćini na Plitvičkim jezerima žele od sportskog centra Mukinje u podnožju istoimenog skijališta u jedinstvenoj prirodnoj oazi nacionalnog parka ponovno stvoriti omiljenu sportsku meku za sve sportaše, pa su se potrudili učiniti sve za što ljepše gostoprimstvo mladim hrvatskim boksačicama i boksačima. Domaćini na Plitvicama izrazili su želju da organiziraju još koje kolo Hrvatske boksačke lige, a po mogućnosti i državno boksačko prvenstvo u nekoj od dobnih kategorija, za što imaju sve vrhunske uvjete. Pa ja sam imao informaciju da će se dvorana otvoriti, da će dobiti uporabnu dozvolu, jer imam informaciju, obnavljala se dugo i onda sam stupio u kontakt sa ravnateljem. Ravnatelj je bio oduševljen s tom idejom i mi smo tražili, poslali smo zahtjev, odobrio je i onda smo evo, krenuli s tim početnim eventom, znači drugim kolom boksačke lige. A još ovdje nadamo se da neće biti ovo zadnje, nego da ćemo održati i državno prvenstvo u boksu. U drugom kolu Hrvatske boksačke lige ukupno je planirano 47 mečeva. Neki su odlučeni bez borbe zbog odustajanja ili neprolaska na službenom vaganju i liječničkom pregledu, a sudjelovalo je 25 klubova iz cijele Hrvatske. Pojedini koji nisu mogli službeno u ring odradili su međusobne sparinge.
Ovo je znači sada u ovoj dvorani prvi event koji je nakon 15 godina od kad dvorana nije bilo funkciji, sad smo ponovo obnovili Nacionalni park Plitvička jezera i uz podršku ravnatelja Nacionalnog parka od danas održavamo ovdje prvi event, znači drugo kolo bokserske lige. U konkurenciji mlađih seniora i seniora, motivirani boksači Rovinja, do prvaci prošle sezone u tri nastupa ostvarili su tri pobjede. Mateo Paulinić i Lukas Jurić prekidima te Ivan Domić na bodove nakon žestoke runde. A aktualni prvaci, boksači Torcide Split, u tri nastupa ostali su bez pobjedničkih bodova, što im se nije dogodilo u cijeloj lanjskoj sezoni. Pa evo, prekid u prvoj rundi sve govori, tako da veoma se... I kakva su očekivanja za dalje? Nastavljamo istim tempom, prekidi, daćemo sve od sebe pa šta bude. Za što se pripremate nakon Mukinja? Ne znam, vidit ćemo, da li će to biti boksička liga ili će uletiti nešto prije. Ako uleti nešto prije, prihvaćamo sve mečeve, čim više natjecanja to bolje, tako da za borbu sam uvijek otvoren. Pa ljubav prema boksu počela u doba korone. Dok sam trenirao nogometa više nije bilo radi mjera i jedino što radilo je bio boksički klub Rovinj. I kad sam krenuo vidio sam da je to i tu sam ostao. Kako je trenirati u boksičkom klubu Rovinju? Kakav je bio? Pa odlično, atmosfera je odlična, kolege su dobri, treneri su vrhunski. Ali imate i odlične rezultate, pa nam pohvalite se rezultatima. Pa samim time, pošto su dobri i treninzi, i dobar je timski rad u boksičkom klubu Rovinju, samim time i sami rezultati dolaze. Tako smo prošle godine osvojili drugo mjesto u Hrvatskoj boksičkoj ligi, te mnogobrojna druga natjecanja, državna prvenstva, kickboks, boks, različite discipline. Ovo je izuzetno lijepo. Mi smo svi oduševljeni koji smo došli tu iz Rovinja i došli sa nama još nekoliko naših prijatelja koji nas podržavaju. A što se tiče organizacije, odlično, sve pit. Priroda je ono nezamislivo, lijepa, mi smo uvijek spremni. Mi treniramo ozbiljno i sa mlađim i sa juniorima i sa seniorima i tako dalje i nastavimo privući jasno kao i svi drugi što više članova u naš klub. A sad smo spremni, mi smo prijavili mislim nekih 7 boksača s tim da su samo 3 uparena, ali smo spremni sad za, mislim da će biti 16.11. da dovedemo 7 ili 8, ma možda čak i 9 naših boksača iz Rovinja. U međusobnom dvoboju boksača Rovinja i prvaka Torcide, Lukas Jurić razorno je prekidom završio meč protiv čvrstog, jakog torcidinog udarača Ivana Rajčića, kao što je razorno završio meč i mlađi senior Mateo Paulinić protiv Osječanina Luke Tolja. Ovo mi je bio 5. meč u kojem sam pobjedio u drugoj rundi prekidom. Počeo sam se baviti boksom nakon toga što me je nagovorio tata i hvala Bogu ide mi. I najbolju sam stvar tučnjavi. Trener nam je Zoran Kralj i Dejan Tonsa. Većinom treninga radimo vreću i kondicionalne treninge, ali petkom i četvrtkom ponekad radimo sparing i stalno kruže treninge. Aktualni prvaci boksačke lige mladi, kadeti i juniori, mladi boksačice i boksači boksačkog kluba Brod nastupili su sa 6 kadeta i juniora i ostvarili 4 pobjede, što ih svrstava na prvo mjesto ukupnog poretka i u novoj sezoni nakon 2 kola. Ovdje smo došli znači sa 5 kadeta i sa jednim juniorom. Za sada imamo jednu pobjedu, 2 djevojke, kadetkinje pobjede, jednog kadeta i 2 poraza od kadeta. 2 izgubljena, 3 pobjede i 2 izgubljena. I sad čekamo jednog juniora koji sad upravo boksa još malo. I za prošlu godinu 2021. 2022. prva liga boksačka sa mladima, znači mladi kadeti, kadeti i juniori, imamo prvo mjesto u ligi. Znači radili smo non stop i mislim da je zasluženo. Za Radnički iz Slavonskog Broda nastupilo je 5 boksača koji su ostvarili 4 pobjede. Pobjede su ostvarivali redom Mija Botica, Mihael Bulatović, Gabriel Odobašić-Silhan i Ivica Marić. Tu sam došao na ligu boksačku na Plitvička jezera i upravo sam završio s mečem.
pobjedio sam, dobio sam, ne znam, dvije runde vjerovatno. O, došla sam u ovu dvoranu, jako je lijepa, novo izgrađena. I sad sam završio tamo s mečem. Ja sam vam počeo trenirati boks prije jedno 2,5 godine. Počeo sam ga trenirati. Jednostavno, tata mi trenira borilačke sportove i vidio sam to od njega. I rekao sam si što ne bi i ja. Probao sam tamo u Slavonskom Brodu, trenira me trener Goran Ivezić i trener Zvonimir Toc. S osmerom mladih nastupio je boksački klub Tor Bartolovec uz učinak od 4 pobjede. Senior Timi Maslić, koji se u velikom stilu vratio u ring nakon duge stanke, Paulina Bogović, Iva Grozdek i Ana Posavec, a kadetsku reprezentativku Lanu Skupnjak pobijedila je Brončana s europskog prvenstva Agata Štajcer. Pobjedom se predstavio i najmlađi od braće Plantić, mlađi senior Patrik Plantić, kojeg je uz ring došao podržati i naš olimpijac i osvajač brončane medalje na ovogodišnjem europskom prvenstvu u Armeniji, Luka Plantić. Pa, zadovoljan sam, ima tu nekih malih tih grešaka i tako, ali normalno mlad je, ima vremena da napreduje i eto, došao do pobjede. U odličnom seniorskom meču splitski gromovnik Marijan Vujević pobjedio je vrlo čvrstog boksača Lokomotive Emina Jaminija. Odličan je bio i žestoki meč između nominalno debitanata u seniorima, Patrika Bilića iz Optimista Zagreb i Marijana Tomića Ferića iz Torcide. A nakon velike i bespoštedne borbe, meč je na bodove pripao Biliću iz Optimista. Boksački klub Sveti Kršan, znači sve najbolje, najbolje ljude, treneri vrhunski. Jedan trener mi je iz tog kluba, drugi trener Josip Mitrović je iz kluba Titan Gym u Zagrebu, također iz Zadra, i bez njih ne bi ništa bilo moguće, također bez kluba, sparing partnera itd. Taktika je bila dosta drugačija zapravo, protivnik se isto također dosta spremio, međutim ponestalo na obojici kondicije možda pri kraju druge, treće runde. Međutim, je se odradio kako je trebalo, nastavljam uslušati trenere maksimalno i to je to. Što je potrebno još da bi ta kondicija bila na višem nivou? Više slušati trenere, svakako. I više treninga? Također, da. Sljedeće, treće kolo Hrvatske boksačke lige održat će se u Zagrebu u subotu 12. studenog ove godine. U godini najvećih uspjeha hrvatskog boksa, kad je već osvojeno 11 sjajnih medalja na europskim i svjetskim prvenstvima, boksači su bili neumorni i tijekom ljetnih mjeseci. Hrvatski prvak u superteškoj kategoriji Marko Milun sparingirao je u kampu Antonija Joshue, pripremajući ga za borbu za titulu svjetskog profesionalnog prvaka. Brončani olimpijac iz Rija 2016. Filip Hrgović, kojeg je trenirao izbornik reprezentacije mlađih seniora Jusef Hasan protiv Kineza Zanga, ostvario je najveću profesionalnu pobjedu u karijeri, a Alen Babić sparingirao je u Južnoafričkoj Republici i pred njim je prilika da se uskoro bori za svjetsku profi titulu. Najveću pobjedu u profesionalnom boksu upisao je i naš olimpijac i brončani s ovogodišnjeg europskog prvenstva Luka Plantić na spektaklu u Solinu protiv velikog južnoafrikanca Rana Liebenberga, koji je nakon teškog poraza prekidom od Luke objavio kraj karijere. U profesionalni ring nakon duge pauze vratio se i torcidaš Petar Milas u Njemačkoj, 16. pobjedom u karijeri protiv Čeha Pavela Šoure. Osječki superteškaš Luka Pratljačić sparingirao je Filipu Hrgoviću u profi kampu u Houstonu, a krajem rujna osvojio je brončanu medalju na svjetskom studentskom prvenstvu u Turskoj i sad je nastavio pripreme u Nacionalnom boksačkom centru u Njemačkoj. Hrvatski boksači upriličili su i dva velika ljetna spektakla na otvorenom u Drveniku i Gradacu na Makarskom primorju protiv reprezentacije Češke, koja ovdje redovito dolazi na ljetne pripreme.
Gabriel Veočić, najuspješniji hrvatski boksač, prvak Europe U22 i lani četvrtfinalist svjetskog prvenstva u Beogradu, najbolji sportaš Slavonskog Broda te višestruki državni prvak s ocem i trenerom Perom Veočićem, boravi na trotjednim pripremama na Kubi, gdje ih je pozvao trener kubanske reprezentacije Santiago Suarez. Gabriel se preko ljeta oporavio od ozljeda zadobivenih u intenzivnom prvom dijelu sezone i do kraja godine planira nastupiti na svjetski jakim turnirima u Mariboru i na Grand Prix u Zagrebu, na kojem brani naslov pobjednika. U skromnim uvjetima na siromašnoj Kubi, Gabriel i Pero Veočić svakodnevno treniraju od 5 sati ujutro s mladim reprezentativcima Kube u dvorani koja prokišnjava i kojoj nema ni WC-a ni tuševa. Mladi boksači Svetog Donata iz Zadra, predvođeni reprezentativcem Petrom Krešimirom Kneževićem, u novoj će sezoni predstavljati Hrvatsku u novom formatu natjecanja regionalne boksačke lige uz 9 klubova iz susjednih zemalja. Najbolja hrvatska boksačica i olimpijka, do prvakinja Europe Nikolina Čačić, prošla je tijekom ljeta s ostalim našim vrhunskim sportašicama iz drugih sportova temeljnu vojnu obuku i postala nova pripadnica Hrvatskih oružanih snaga. A budući da je prije toga rješavala i zdravstvene probleme, nije se stigla pripremiti za Europsko prvenstvo žena koje sljedećeg tjedna počinje u Budvi. Hrvatsku će na Europskom prvenstvu za seniorke u Crnoj Gori predstavljati prvakinje Sara Beram u kategoriji do 63 kg i Maja Šarić u kategoriji do 57 kg. A do kraja godine naše najbolje mlađe seniore očekuje svjetsko prvenstvo u Španjolskoj. Lijepo vas pozdravljamo do sljedeće emisije Hrvatski boks u mjesecu studenom, a dotad pratite nas na web portalu Hrvatskog boksačkog saveza i Facebook stranici Croatian Boxing Federation.